Što očekuješ od agencija s kojima surađuješ, osim da surađuju međusobno i izuze ovo što ih znači, jeli, unajmiš, kako bi to rekli, i što agencije mogu napraviti za tebe kao klijenta da ti se dokažu i istaknu u odnosu na neke druge? Ovako, ono što, uopće neću ulaziti u onaj, ja to zovem, higijenu, da odrađuju najkvalitetnije moguće svoj dio posla za koji smo ih angažirali. Ali onaj ekstra dio koji očekujemo od svojih agencija je da su oni konzultanti. Da se zaista povežu sa tim brendom, sa nama. Jer oni su nama, mi smo interno, recimo, mali tim. Ljudi se iznenade na količinu poslovnice, količinu materijala koje mi radimo i kampanja, koliko smo zapravo mali interno. I to su sve naše ekstenzije, znači to, naših ljudi koji jednostavno sjede u nekim drugim uredima i mi smo zaista svi tjedno, apsolutno svi, sa svim agencijama, minimalno jednom na kolovima, a mailova neću ni spominjati koliko stotina prođe. Ali taj dio konzultantske usluge je nešto što je zaista specifično i proaktivnost. Znači, sa jedne strane, konzultiraj me prema našim rezultatima iz mjeseca u mjesec. Znači, što trebamo napraviti bolje? Gdje uložiti više, gdje uložiti manje? Gdje overspendamo, gdje underspendamo i slično? A s druge strane, daj mi taj uvid. Što su sad novi trendovi? Na koji način trebamo komunicirati? Što ste primijetili na drugim klijentima? Što vani po konferencijama koje posjećujete radite? Ne znam, nekakvim radionicama. I taj dio, znači, gdje onda oni obogaćuju u principu i šire nama vidike. Jer ono najgore je kad je klijent, ne, ja hoću to tako i nema, onda je agenciji teško raditi. Ali kad je klijent otvoren, a agencija ništa ne daje, onda je taj osjećaj, a da sam dobio sve što sam platio. Ukoliko vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na moj YouTube kanal kako bi dobivali informacije o svim budućim epizodama koje ću objavljivati.